dogovoreno je korištenje i održavanje... Povodom obilježavanja Dana Kupljenova i spomen Dana Svetog Marka, zaštitnika mjesta, održana je svečana sjednica mjesnog odbora. Kako je istaknuto, provedbom velikog broja projekata, kvaliteta života u Kupljenu raste iz godine u godinu. Pa evo, drago mi je da uz blagdan Svetog Marka Kupljenovo ima i dan mjesnog odbora. Moje Kupljenovo u kome živim i koje je velik dio i čitav život, dakle mjesto mog stanovanja, je sastavni dio našeg grada. Veselim se kao što u čitavom gradu, tako i ovdje je u zadnje vrijeme, pa i u ovoj godini dana, još čitav niz različitih aktivnosti. Prije svega je to završetak izgradnje kanalizacijske mreže, evo, koje je pri kraju. Tako je, da. Iz dana u dan sve više se infrastruktura i objekti sve više se izgrađuju. Mislim da naše mjesto sve bliže i sve bolje za život i mlađih ljudi i da se ljudi tu doseljavaju. Naglašeni su svi važni projekti koji su provedeni, a najavljena je izgradnja novog objekta zdravstvene zaštite. Isto tako i elektrifikacija pruge koja nam je jako bitna za naš prigradski prijevoz, gdje će nam puno više koristiti u odnosu na autobusni prijevoz i mislim da je puno lakše doći do grada. Širokopojasni internet, to je, znači, i naša škola je izgrađena tu, dvorana nova, i znači imamo zbilja svu infrastrukturu za život mladih ljudi i za budućnost kao takovo. Ono što je naše zadnje polje aktivnosti u ovom trenutku jeste i izgradnja nove ambulante i apoteke ovdje u samom centru mjesta. Projektiranje je pri kraju i mi očekujemo da će negdje još do kraja ove godine krenuti izgradnja lijepog malog prostora, s obzirom da je naš ambulant u Kupljenovu zaista neprikladna za starije osobe, stepenice bez lifta, pa ja bih rekao to zadnji objekat zdravstvenog zaštite standarda koji je ovdje potreban. Obilježavanje Dana Kupljenova nastavilo se 15. motosusretom u organizaciji MK Freebikers Kupljenovo, kao i lutkarskom predstavom za one najmlađe.